U okviru Dana pacifizma, koje udruženje Horizont implementira zajedno sa Forumom žena Bratunac u sklopu projekta Orodnjavanje izgradnje mira na lokalnom nivou, danas su mladi iz Bratunca, Srebrenice, Milića, Gračanice, Tuzla i Srebrenika položili cvijeće na kapiji, mjestu stradanja tuzlanske mladosti. Datum odavanja počasti je izabran zbog toga što se danas u svijetu obilježava Dan mira. Prvobitno smo imali Dane pacifizma u Bratuncu, gdje smo mlade iz regije Birač, znači Bratunac, Srebrenica i Milići i Tuzlanskog kantona, Tuzla, Srebrenik i Gračanica skupa spojili u Bratuncu, gdje su oni razgovarali sa majkama civilnih žrtava rata, gdje su mogli malo razmijeniti, osjetiti znači, iskustva njihova ratna, pokušati se suosjećati sa njihovim bolom. Drugi dan u Bratuncu imali su regatu gdje su mogli malo se družiti, razmijeniti neke svoje utiske. Nakon što je održano predavanje o Tuzlanskoj kapiji, mladi su posjetili Aleju mladosti u Tuzli. Mi kroz ovaj projekat Mladi iz različite nacionalnosti iz Republike Srpske i Tuzlanskog kantona imamo priliku da pokažemo da možemo da razmijenimo različita mišljenja i iskustva u sučeljavanju sa prošlošću. Zahvaljujući nevladnom sektoru bih naglasio, stavio akcenat da mladi međusobno poznaju međusobno različitosti. Dakle, u ovom slučaju se radi o mladima iz Republike Srpske, iz Federacije Bosne i Hercegovine i pokazujemo na taj način da smo mi promoteri dobre regionalne saradnje i da možemo međusobno sarađivati i dogovarati se oko svih pitanja. Planirana je posjeta mjesnoj zajednici Požarnica, gdje će ovi mladi ljudi razgovarati sa predstavnicima lokalne zajednice o povratku i situaciji u kojoj se danas povratnici nalaze. Inače, projekat je financijski podržala švedska fondacija Kvina til Kvina.